Nove generacije predstavljaju budućnost regije, što MK Group i AIK banka prepoznaju, te upravo zato već 4 godine za svoje zaposlenike organiziraju program podrške porodici, kojim financijski nagrađuju svoje zaposlenike koji su u tekućoj godini postali roditelji. Projekt sad su proširili eksterno, kroz donacije rodilištima u svim zemljama u kojima posluju, pa tako i u Hrvatskoj. Ovaj regionalni projekt kroz financijske donacije odabranim rodilištima ima za cilj osigurati bolje uvjete za trudnice, majke i novorođenčad, ali i pružiti dugoročnu podršku obiteljskoj politici i mjerama za poticanje nataliteta. Akcija ukupne vrijednosti veće od 700.000 eura provodi se u Hrvatskoj, Srbiji, Bosni i Hercegovini, Sloveniji te Crnoj Gori. Tim su povodom predstavnici MK Group i AIK banke održali sastanak s ministrom zdravstva Republike Hrvatske, na kojemu se razgovaralo o zdravstvenim ustanovama kojima je financijska pomoć najpotrebnija, te je dogovorena donacija od 100.000 eura za hrvatsko rodilište. Ova vrijedna donacija MK Grupe i AIK banke bit će velika pomoć poboljšanju uvjeta trudnicama i rodiljama i njihovoj zaštiti, jer s njima počinje naša budućnost. Briga o natalitetu je naš važan zajednički zadatak. Mihajlo Janković, generalni direktor MK Group, poručio je da ga raduje suradnja s Ministarstvom zdravstva na ovom projektu, koji je od interesa za građane Hrvatske. Nove generacije jesu budućnost regiona i mi to u MK Grupi prepoznajemo kao kompanija koja zapošljava 6.000 ljudi u Jadranskoj regiji. Ovom donacijom od 100.000 evra za porodilište u Hrvatskoj nastavljamo društvene odgovorne aktivnosti u ovoj zemlji. Naime, početkom godine pružili smo pomoć stanovnicima pogođenim razornim zemljotresima, kao najveći pojedinačni donator u teškom trenutku za hrvatski narod. I upravo je podrška lokalnim zajednicama razlog zbog koga je naša kompanija prepoznata kao jedna od najhumanijih na ovim prostorima. Mario Henjak iz AIK bankarske grupe ovim je povodom izjavio: Mi u AIK bankarskoj grupi smo ponosni što smo uz naše zaposlene u tako važnom trenutku kakav je rođenje djeteta. A još smo zadovoljni što smo poslije 4 godine program podrške porodici proširili eksterno na lokalne zajednice u regiji. Briga o djeci je u zdravstvo značajan segment društveno odgovornih aktivnosti naše bankarske grupe. Ulaganje u nove naraštaje je zapravo ulaganje u budućnost. Zato donacijama rodilištima želimo da doprinesemo unapređenju uvjeta u kojima se rađaju novi životi. Regionalni projekt Podrška porodici nije jedini ovakav program proveden s ciljem pomaganja društvu od strane MK Group i AIK banke. U lokalnim zajednicama u kojima su prisutne, samo u proteklih 5 godina, provele su više od 500 društveno odgovornih akcija vrijednih više od 5 milijuna eura. MK Group je prošle godine proglašena za društveno najodgovorniju kompaniju. Njihovi programi posebno su usmjereni ka podršci djeci i mladima, zdravstvu, obrazovanju te pomoći najosjetljivijim grupama u društvu. Podsjetimo, s ciljem pomaganja državama u kojima posluju, MK Group je u protekloj godini pružila veliku pomoć hrvatskim područjima pogođenima potresima. Uz pomoć od $500 000 kuna za saniranje posljedica razornih potresa na područjima Siska i Banovini. Unesrećenima su donirali i namirnice u vrijednosti od 300.000 kuna.